Kolege, dobrodošli na preskonferenciju HNK Mladost. Povod održavanja današnje preskonferencije je skorašnja utakmica za tri dana, naša službena premijera, utakmica prvog kola međužupanijske nogometne lige u Drinovcima koju igramo protiv tamošnjeg istoimenog domaćina. Upoznati ste već jednim dobrim dijelom kako je ovo ljeto u Širokom Brijegu formiran novi nogometni klub, Hercegovački nogometni klub Mladost. Evo danas smo tim povodom ovdje kako bi se obratili široj javnosti, iako je javnost, kažem opet, jednim dijelom već upoznata s aktivnostima ovog sportskog kolektiva. Sa mnom ovdje u društvu predsjednik kluba gospodin Andro Krkač, tu je i naš kondicijski trener Hrvoje Vukoja, glavni trener je inače Vlado Krkač Duce, no nažalost bio je spriječen i nije mogao danas doći, pa je tu kolega Vukoja. Isto tako naši igrači, tu je Ilija Skoko, tu je i Marouane Fellaini, odnosno naš Mate Čavar. I evo, svi će nam se oni ukratko obratiti. Znači, što se tiče samih ovih početaka djelovanja kluba, kao što rekao, u nedjelju ta utakmica u 16 sati, utakmica međužupanijske nogometne lige klubova s prostora naše, dakle Zapadnohercegovačke županije te Herceg-Bosanske županije. U ligi sudjeluje pet klubova, pored Mladosti i Drinovaca, tu su još tri kluba s prostora Herceg-Bosanske županije, to su Bužan iz Prisvoja, Junak iz Srđevića i Šator iz Glamoča. Prvak stječe pravo plasmana u viši rang natjecanja, ispadanja u niži rang nema i to je već jedna olakotna okolnost za našu momčad. Naime, Mladost je ime koje je nastalo iz potrebe, znači da su svi su većinom mladi igrači i tako smo se i odlučili za to ime. To je i bila ciljna skupina da igraju što više mladih igrača, jer smo uvidjeli da u Zapadnoj Hercegovini, a naročito u Širokom Brijegu, ljudi obožavaju nogomet, to je sport broj jedan, ali imamo i tako i, pošto je sport broj jedan, imamo i samo jedan klub koji je profesionalni amaterskog sporta, faktički nema, tako da je na prvom treningu došlo već preko 50 igrača i sami time opravdano bilo i ovaj naziv u Mladost, jer su došli svi mladi i opravdano je bilo to što smo osnovali novi klub, jer je odaziv bio velik. Mi smo ovaj klub osnovali ovo ljeto zajedno sa još 9 članova uprave nadzornog odbora, registrirali smo se i odlučili smo se za ovaj klub iz ovih razloga koje sam naveo, a ime i ove ostale sve stvari sve donosim u dogovoru sa grupom ljudi. Ja sam tu predsjednik kluba, ali ne donosim odluke sam, već svi zajedno. Okay. Momčad, kao što je kolega predsjednik rekao, znači okupili smo se prije mjesec dana, brojili smo oko 50 članova. Također sada taj broj svaki dan nam raste, ali evo prije same utakmice u sutrašnje u 4 sata u Drinovcima, sve vas pozivam da dođete. Izabrali smo 18 najboljih igrača koji smo imali na popisu. Što se tiče same momčade, znači momci su odradili mjesec i pol dana priprema, što se tiče kondicijske pripreme, što smo mogli uraditi, najbolje smo odradili. Znači neke stvari trebale su se duže raditi, nismo mogli, nismo malo vremena, ali smatram da je momčad potpuno ste spremna da sada pristupi ovom rangu natjecanja i naravno mislim da ćemo bez problema preći u viši rang natjecanja iduće godine. Pored Hrvoje i pored Vlade Krkača Duce kojeg smo spomenuli, u stručnom stožeru nalaze se još Anđelko Marušić Đela, slobodno mogu reći legenda širokobriješkog nogometa, on je tu kao pomoćni trener. Imamo još jednog kondicijskog trenera, Filip Lovrić, Pipa, svima isto tako ovdje u Širokom Brijegu poznato ime, naš vrstan biciklist. I tu je trener vratara Stanko Marušić Ćane, nekoć vratar Zrinskog, Drinovaca, baš jedno vrijeme kraće Iskre iz Bugojna. Sada je on tu angažiran u našem klubu. U klubu mnoštvo mladih igrača, evo mogli ste to čuti, pa evo daćemo i njima riječ da nam se kratko obrate. Ilija Skoko je jedan od njih. Kakva su, Ilija, tvoja očekivanja i kakvi su prvi dojmovi u HNK Mladosti? Naše očekivanja su to bolje otvorimo sezonu. Trenirali smo napora tijekom čitavog ljeta.
da donesemo sva tri boda Drinovaca. Nema straha pred ovu prvu utakmicu. To je najbitnije. Mate, evo i od tebe da čujemo koju riječ. Ja mislim da će Mladost uspjet kao klub i da će mnogi igrači izaći iz toga kluba kao uspješni. Mislim da bi trebalo uzeti tri boda. Hvala. Evo ja ću još ovom prilikom se zahvaliti na neki način nogometnom klubu Široki Brijeg koji nam je stvarno maksimalno izišao u susret u samom ovom organiziranju djelovanja našeg kluba. Ustupili su nam svoje terene na sportsko-rekreacijskom centru Musa Karačić na Mostarskom Blatu gdje momčad ima svaki tjedan dva treninga i gdje će imati te službene utakmice u ovoj sezoni. Pored tih treninga momčad trenira i na Brijegu gore u šumi, znači kondicijski treninzi se gore održavaju i evo s njima zahvaljujemo. Isto tako moramo se zahvaliti i našem gradu na čelu s gradonačelnikom gospodinom Mirom Kraljevićem, također su imali sluha za ovu priču. Za sada je realiziran, znači, besplatan prijevoz koji će momčad imati na gostujuće utakmice u predstojećoj sezoni. I evo to bilo s naše strane za ovaj početak, pa sada ste na redu vi kolege slobodno sa svojim pitanjima što vas već zanima o radu HNK Mladost. Nije vezano s obzirom da su svi početci teški, imate li neku određenu financijsku pomoć, možda neki sponzor već sada na početku, s to sve smori na potporu grada i vaše evo individualno trgova? Evo ja bih ovdje prepustio riječ predsjedniku, a samo ću nešto kratko sa svoje strane reći što se tiče sponzora. Sponzori su raznorazni, jel, već ih ima. Evo ja ću ovom prilikom spomenuti prvu dvojicu, oni su Tomislav Bašić Bašno, nekadašnji vratar Širokog Brijega, on je momčad opremio sa golmanskim rukavicama, a isto tako Toni Šunjić, naš Mostarac koji nastupa u Stuttgartu, reprezentativac Bosne i Hercegovine, on je opremio momčad sa nogometnim loptama koje će biti potrebne za treniranje. Znači svaki vid pomoći je dobro došao, ali evo svemu tome više će predsjednik Andro reći. Evo Daniel je i saže ukratko ovo što je dosad što se tiče financijskih sredstava što smo stvarili, plus ovo što je grad, što će nas nositi troškovi gostujućih utakmica. Tu smo izašli u susret Toni Šunić i Bašo, takako pozivam i ostale nogometne legende i ljude dobre volje koji mogu pomoći ovome klubu. Dobro su došli, mi ćemo tek sad nastupati prema sponzorima kada krene i prvenstvo i kad se upoznamo ljude sa našim radom, kada oni vide u stvari kad sponzoriraju šta dobivaju za uzvrat. Do sad smo mi bili nepoznani, sad smo novi klub. Hvala na pitanje. Evo može kolega Ramčić. Mene zanima, samo ove domaće utakmice, će se igrati dole na pomoćnom terenu. Da, što se tiče domaćih utakmica, prva domaća, evo već je možemo najaviti, znači sljedeću onu samo nedjelju 27. rujna u 15:30 sati, to je susret drugog kola Mladost i Junak Srđevići. Igraju, znači prvo kolo smo gosti u Drinovcima, u drugom kolu dolazi Junak, u trećem kolu smo gosti momčadi Šatora u Glamoču, u četvrtom kolu smo slobodni jer liga broji 5 klubova pa je svako kolo jedna momčad slobodna i u petom kolu domaćini smo ekipi Bužana iz Prisoja, time ujedno 18. listopada završavamo ovu polusezonu, igra se dakle dvokružno 10 kola, odnosno 8 utakmica po 4 u jesenskoj i proljetnoj polusezoni i to je to. Mi je voljeli da se igra na četvorokružno, ali evo, sad je tako. Da, bila je i ta mogućnost, međutim u Savezu su posljednji trenutak odlučili da ipak to bude dvokružno. Iako bi mi voljeli da je veći broj utakmica, čak je postojala mogućnost da igramo u ligi sa klubovima iz Hercegovačko-neretvanske županije, no dole je već 10 klubova, znači popunjena ta kvota, nismo mogli dole i onda evo igrat ćemo ovu međužupanijsku ligu i ja se nadam da će to sve uspješno funkcionirati. Kolega Lepću, vi ste još nešto što mislili? Ja vezano samo za Stanka Bubala, spominjali ste bili nedavno suradnju s njim, pa je se ništa dogovorilo i neka nova imena, nekih možda poznatih imena koji su neko će igrali u Širokom Hercegovini. Sa Stankom je uspostavljen kontakt, on je tu za svaki vid pomoći, vjerojatno će se uključiti, ne u onom dijelu kao što je se kroz medije spominjalo da će on biti igrač, ali kao neki stručni suradnik,
to svakako i to stoji iza Stanka, a isto tako što je predsjednik rekao, razgovarat će se i s drugim poznatim našim igračima, konkretno s prostora Širokobriješke općine, odnosno grada i ostalih hercegovačkih mjesta. Mnogi su već izrazili želju pomoći i mi uopće ne sumnjamo da ćemo imati jeli susretljivost sa strane svih tih igrača. Pa dosta su pozitivne reakcije od igrača bivših koji su igrali i sada trenutno igrača Širokog Brijega. Wagner je rekao kad skine kopački Širokog obuće mladost. Pa ćemo vidjeti. Obuće dres mladost. Evo može raditi. Ima li ovaj smisla? Mislim da ima, ne? Hoćemo li sad? To bi trebalo pitati, moj prijatelj Čurko, on to uvijek pita. Sastav. Kaptirajte nam sastav. Kad dođu. Ne možemo otkriti sastav. Ne možemo bez glavnog trenera, i pa to ne bi išlo. Evo ovo je u Baneri veliki kubol. Moglo bi se kroz medije pogrešno interpretirati, pa podržat ćemo to da se može sljedeći biti. Imam ja nekakvih pitanja. O financijama se nešto govorilo. Međutim, ima li kakav plan, koliki je proračun za jednu godinu planirao klub? I kako namakti sredstva? Malo mi je ono konfuzno notri, zato je malo preciznije pisao. Koliko bi klubu trebalo, dakle, da bi mogao funkcionirati u jednoj godini, s tim shvatio sam, klub će biti čisto amaterski, jel tako? Dalje, hoće li klub imati i neke omladinske uzraste, vremenom, ako bude klub postojao, pa uđe u viši rang, vjerojatno će ga i tražiti. I treće, što sam mislio pitati, je li ovih 8 utakmica službenih u sezoni ipak premalo, hoće li se tražiti kako turnirsko igranje nastupi u kupu, gostovanje, ne znam ja gdje, jer ovo je stvarno onaj premalo. Tako da. No, nekoliko sam pitanja postavio da se ne javlja više. Sa kraja vašeg ovo trećeg pitanja, što se tiče 8 utakmica, to je premalo i mi ćemo već sad kontaktirati kroz kad krene prvenstvo, kad budemo slobodni da igramo neke prijateljske utakmice sa drugim klubovima, naravno iz višeg ranga i sa posjećim grudama, vidjet ćemo s kim se mognemo dogovoriti i da ovi momci koji ne mogu sada, koji neće dobiti priliku u prvenstvu, da dobiju priliku u prijateljskim utakmicama. Mi faktički nastupamo u prvenstvu bez pripremne utakmice prije ove utakmice. Što se tiče ulaska u viši rang i omladinskog pogona, to ćemo vidjeti kad, ako budu ove propozicije, kako nam budu uvjeti, da li ćemo moći imati dovoljno termina, jer mi sad koristimo teren nogometnog kluba Široki Brijeg, ako bi imali omladinski pogon, to znači da moramo imati termine. S tim još nismo razmišljali, sad smo krenuli u ovu sezonu, pa ćemo vidjeti šta će nam vrijeme donijeti. A budžet za prvu godinu nije velik, s obzirom da mi ne plaćamo igrače, amaterski je klub, financiramo se trenutno od članarina naših, članova naših klubova i simpatizera kluba koji žele uplaćati, naravno žele postati članovi. I sad za sad to je dovoljno da krenemo u sezonu, pa kao što smo rekli na početku, kontaktirat ćemo sponzore za nastavak sezone kako nam bude potreba. Evo ja ću dodati, što se tiče članarina, nije nikakva tajna, tko želi biti, znači, član HNK Mladosta, možete svi biti, znači mjesečna članarina iznosi 10 maraka kako za igrače, ljude iz uprave, tako i za sve ostale simpatizere i eventualno sutra navijače ovog sportskog kolektiva. Kažli ste iznos, gospod Čopo, ne znamo konkretno ni mi iznos koji je konačni, to ćemo sad. Jer znam da vam sredstva treba, ako ništa treba platiti službene osobe, tako, tamo razne takse, ne znam ja, čak sad, kazne možda šta ja. Mi se sad trenutno upoznajemo sa svim tim troškovima da bi znali konačan iznos, moramo sve to dobro prostudirati i vidjeti šta se, koji se troškovi mogu sponzorirati iz saveza, koji nas može grad podržati, tako da bi znali konačan iznos. Mi smo tek sad saznali da igramo dvokružno, mislili smo da će biti četvorokružno, znači pola troškova smo već srezali, ali mi bi voljeli da se igra četvorokružno. Tako da nemamo konkretan iznos, ali plan da ćemo izdržati ovu sezonu, to bez problema. I planiramo grad klub na zdravim nogama, da to traje malo duže.
Evo ja bih sada zamolio ovdje našu Teu Zadro, ona će vam predstaviti dres HNK Mladost. Bilo je dosta priče koja će boja dresa biti. Evo vidite ovu kombinaciju, narančasta i crna. Nismo još šort za danas nabavila, ali bit će za drugu neku priliku. Dogovorit ću vas mi zadanje slike. Evo, vidiš, ulede slike profila. Što se tiče dresa, evo, ukratko će ga predsjednik Krkać predstaviti i reći zašto ova kombinacija, zašto ovaj grb koji vidite ovdje na prednjem dijelu dresa. Kao što sam rekao na početku, mi smo u organizaciji samog kluba dosta razmišljali o svemu, od imena do dresa, pa i od grba, i tako da smo se dosta često sastajali i razgovarali. Odlučili smo se na kombinaciju narančastu, jer narančasta jest boja mladosti, kad smo se odlučili za ime Mladost. Narančasta je boja mladosti. Kombinacija sa grbom, to je naprijed grbu stoji vatra, to je što bi značilo i plamen, to označava neki žar u mladima. Ova šaka, to je znači zajedništvo i snaga. I ovo ja predstavljam grb koji je dizajnirao Igor Kurjaković, koji bi on bi bolje to član uprave, on bi bolje to sigurno prezentirao. Mulja je brzina i snaga. Imamo široki brijeg koji piše isto u grbu grada, mjesta dakle dolazimo, i 2015. znači da smo novi klub, osnovan 2015.